i kako je Hrvatska spremna i za borbu na moru. U sklopu tjedna sjećanja na Vukovar i Škabrnju u Splitskoj galeriji Emanuel Vidović svečano je otvorena izložba crteža i grafika Dnevnik kaosa akademskog kipara Ivana Branka Imrovića i akademskog slikara i grafičara Jure Kokeze. Hrvatska udruga Benedikt zajedno sa Muzeom grada Splita organizirala je izložbu, a izloženi crteži i pjesme nastale su upravo u periodu od 1991. do 1992. godine kao memento na dane patnje i slave. Izložba crteža i grafika Dnevnik kaosa istinski je podsjetnik na herojska i tužna sjećanja na događanja u Vukovaru i Škabrnji. Akademski kipar Ivan Branko Imrović i akademski slikar grafičar Jure Kokeza svoje životno iskustvo kao sudionici Domovinskog rata s prve crte bojišnice, svaki na sebi svojstven način, dočarali su kreativno na papiru riječima, stihom ili crtežom. Dakle, ovo su crteži koji su nastali na frontu ili neposredno posle fronta u vojarni 1991. i 1992. Ovo su crteži koji nisu do sada nigdje izlagani. Moja priča je ponešto drukčija nego Brankova. Branko je znači direktno izvodio svoje crteže svojih kolega, suboraca na frontu. Moji grafički ciklusi su refleksije zapravo na ta strašna, schizofrena, luđačka zbivanja, naravno u kojima smo sudjelovali svi mi svojim srcem kako bismo oslobodili našu dragu domovinu. Ivan Branko Imrović u svakom slobodnom trenutku grabi linije kojima vrsno portretira svoje suborce. Nekima pridodaje pejzažne konture, nekima sjećanja, na svoje bližnje ponekima tek skice misli, dok je Jure Kokeza refleksijom i osvrtom izgradio grafičke cikluse Ikar modrine tragovi. Meni je izuzetna bila čast i zadovoljstvo ovako duboko proživljeno likovno stvaralaštvo predočiti splitskoj publici i to dva umjetnika koji su neposredni svjedoci sa prve crte bojišnice. Nadam se da smo ovime i na ovaj simbolični dan oslobođenja Splita od napada Jugoslavenske ratne mornarice kad su poginuli dvoje ljudi, šestero ranjenih, da ćemo sa parom umjetnika koji izravno svjedoče i nama u našim životima daju poruku, upravo takvu ne smije se zaboraviti. Prvi put je ovo da Muzej grada Splita zajedno sa Hrvatskom udrugom Benedikt organizira ovako jednu izložbu. To radimo sa udrugom Benedikt. Znači prvi puta to radimo sa udrugom Benedikt koja se zapravo brine o momentu, o sjećanju. Brine se na jedan, po meni, predobar način. Znači ništa od ovoga nije onako krvavo kao da se desilo jučer, ali je onako napravljeno da se više nikada ne smije ponoviti. Ideja za realiziranjem izložbe Dnevnik kaosa potekla je od akademske kiparice Dijane Ive Sesartić, koja je pratila dnevno političku scenu, istraživajući o Domovinskom ratu uvidjela je kako ima puno materijala i sadržaja koji svjedoče o istini tog vremena i povijesti i koje treba likovno zabilježiti. Ova izložba je početak jednog velikog projekta jer ima jako puno, dakle, naših recentnih umjetnika koji su bili sudionici i koji su jako puno stvarali na tu temu. Mislim, ja sam se isto iznenadila koliko u njihovim mapama u ateljeima toga materijala ima i mi ćemo uz par kustosa, udruga Benedikt će podržati, organizirala je i ovu izložbu i podržat će sve dalje unutar tog projekta da zapravo stvarno to arhiviramo, da to iznesemo na svjetlo dana i da zapravo pokušamo to čak i staviti u jedan postav, likovni postav Hrvatskog povijesnog muzeja. Izložba crteža i grafika Dnevnik kaosa pravi je primjer pobjede kaosa u Domovinskom ratu i šalje snažnu poruku o istini identitetu Domovinskog rata da se nikad ne zaboravi. Izložba će biti otvorena u galeriji Emanuel Vidović do 15. prosinca ove godine, a ulaz za sve posjetitelje je slobodan.